Dobar dan i dobrodošli u emisiju Hrvatski branitelji. S nama je danas Mili Lozančić. Mili Lozančić je dragovoljac, umirovljeni časnik Hrvatske vojske, ali jedna od prominentnijih figura među braniteljima u Hrvatskoj. Recite nam, Mili, kako je sve za vas započelo? Evo, sve vas srdačno pozdravljam i ljude koji će ovo poslije gledati. Meni je drago što sam pozvan u ovu emisiju, jer je doista rijetkost da se pozivaju branitelji i da se postavljaju ovakva pitanja koja ćemo mi postavljati, koja su u stvari obična, ljudska i životna, ali duboko zadiru u psihu branitelja, jer naša braniteljska populacija, iako je u segment društva koji je odradio svoj dio posla, obranili smo našu domovinu od vanjskog neprijatelja i dosta zapostavljena i puno je ljudi, nažalost, i počinilo samoubojstvo. Rijetko ko zna da se ta cifra penje do 7285 ljudi zajedno sa HVO-om, a to je naša prirodna granica i naš narod, tako da je to, recimo, a kako se voli reći, vapaj do neba. Puno je ljudi razorilo brakove, puno je ljudi otišlo na drogu, alkohol, puno ljudi su postali bolesni. Možda najviše zbog načina na koji država nije te ljude skidala s rata, s ratnih djelovanja, a najviše što nismo dobili tu čast koja je najvažnija jednome ratniku. Čast je najvažnija. Da, to sam puno puta čuo od branitelja. Većina kaže da su s materijalnim pravima zadovoljni. Tu nemaju nekakvih velikih primjedbi na državu, ali tretman branitelja cijelog društva, da su krezubi, ognjištari i tako nekako, da je to zapravo fašisti, da je to dosta utjecalo na tu braniteljsku populaciju, da se osjeća na neki način u cjelini čak ne zapostavljeno, nego potpuno minoriziranom, potpuno odbačenom od društva, koje su zapravo, puno branitelja mi kaže ovo što ste vi sad rekli, da se osjećaju u potpunosti odbačeni od društva koje su stvarali, za koje su se na neki način i borili. Ma mislim, apsolutno ste u pravu. To je možda narativ koji je svoje izvorište ima u nekim prošlim vremenima koji se mi nismo uspjeli osloboditi ni sustava, a ni bog meni ljudi. Znate, mi smo, najbolji možda primjer bio kad se radi o zajedništvu. Ima jedna zgodna priča da smo mi, da je hrvatski politički genij iznjedrio 3 najjače stvari, a to je zajedništvo, koje se sad ne čini baš da je dobro, to je samoupravljanje koje smo odbacili, i neovisnost, mislim u smislu neutralnosti, da nismo balansirali smo uvijek, recimo, između dvije velike sile, pa protiv većine se i borili u povijesti, a sada od toga nemamo ništa. I onda ima jedna, sad da će 6. rujna biti 90. godišnjica Velebitskog ustanka. On je tako značajan u smislu da po prvi put su komunisti i ustaše bili zajedno u borbi protiv srpske hegemonije kralja srpskog, tada jugoslovenskog, već to je ta farsa gdje ide od 1918. gdje pariški komunisti koji su bili, odnosno hrvatski koji su bili u internacionali, šalju depešu da materijalno, ljudski, u svemu stoje ustaški pokret u borbi. Sad mi imamo kvantni skok na ove 90. kad je bio isto, platforma je bila i narativ da sinovi ustaša i partizana i njihovi to je Tuđman promovirao. Tako je. Realna i stvarna pomirba. Ona se dogodila u puno srca, mislim, više takozvani desničara, iako je ovdje postalo jako rastegljivo ko je ovdje lijevi, ko je desni. Da, to je dosta isprimiješano. I oprostite, samo još da ovo završim. Znači, sad bi mi trebali, budući da je takav govor i sadašnjeg predsjednika na toj razini gdje je on za zajedništvo, da ispada da je on od svih ovih političara najveći desničar.
Razumijete? Pa Da teško bi- bih Milanovića prenazvao desničarem, ali on svakako je na neki način, otkad je predsjednik, dosta promijenio svoj nastup i prilično je sklon braniteljskoj populaciji, svakako skloniji nego dok je bio premijer. Pa moguće je zato što je zapovjednik, vrhovni zapovjednik oružanih snaga, a ono što je ostalo još možda na najvećem nivou i vrlo značajno, pogotovo što smo kod kišobranom NATO-a. A mi povijesno tisućljeće, dva imamo ratnike koji su vodili bojeve, koji su pobjeđivali. Mi smo priča o Samsonu. Mi smo ti mali koji uvijek pobjedimo Davida, više nije Ali mi slučajno. smo, Hrvati su nekako uvijek vodili tuđe ratove. Ovaj vaš To je istina. je bio prvi rat zapravo Za u naše hrvatskoj interese, povijesti tako. koji je Hrvatska vodila samo za sebe i za nikog Tako je, osim sebe. tako, evo. Pa recite mi sad za početak, evo ovako, kako ste se vi ste od prvih koji su, vi ste među prvim ljudima koji su uopće se našli u toj ratnoj priči još i puno prije rata. Pa ovako, stvar je jednostavna. Ja slobodno mogu i ponosan sam reći da sam pripadnik jedine hercegovačke bojne koja je učestvovala u ratu od početka. Dakle, Franjo Tuđman, pokojni predsjednik, pokoj mu duši, je 1989. u 7. mjesecu je bio tajni proglas da ide se na osamostaljenje Hrvatske i pravljenje Hrvatske vojske. I ja sam tada bio to borbeno krilo HDZ-a i potpisao sam tada da pristupam. I mi smo čekali jedina niša kroz koju se mogla praviti oružana sila u tadašnjoj Jugoslaviji, jer smo proglašeni već paravojnim, je bio Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske i onda su ljudi pozivani, sukcesivno pozvan je prvi redarstvenik, Dotrščina, Lučko, Tigrovi iz Rakitja. A vi ste bili u Valbandonu. Ja sam bio pripadnik te famozne, poznate među ratnicima, ali jako nepoznate u hrvatskoj javnosti. Mi smo među 3 postrojbe koje je dala puno u Domovinskom ratu, od same pripreme za rat do primanja prvog udara tadašnje 3. ili 4. armije u Europi. Izašli smo kao pobjednici, hvala Bogu. I mi smo od 4. mjeseca, 7.4.1991. bili oni prvi koji smo obukli šarene odore i prvi hrvatski grb je bio na našim beretkama i kapama. I od tog mjesta iz Valbandona smo pod uzbunom se vratili u Zagreb, jer da sad ne širim priču šta se događalo. I mi smo 15.5.1991. sa ekipom za posebne namjene Tigrova, se zvali Tigrovi, napravili prvu gardijsku brigadu Tigrove. Znači ja sam od prvog dana Tigrova. Evo, ispričajte nam ukratko, vi ste znači sa Tigrovima, sa svojim postrojbom sudjelovali u brojnim akcijama, to su bile vojarne najviše i tako, osvajanja vojarni ciljem cijele Hrvatske. Da. Ja sam imao sreću, nama je prvi zapovjednik bio general Lucić, vrlo pametan čovjek. Meni je Šime Šimunić, njega neizostavno treba napomenuti, on je i legenda Domovinskog rata. I imao sam izuzetnu čast da mi je Ivan Grbavac Kobra bio zapovjednik. Zašto njega izdvajam? Pa čujte, kad s vama ide zapovjednik u akciji, a on je ispred, onda to znači puno. Znači, naša ekipa, 5. bojna Tigrova, iz koje je kasnije proistegla 66. bojna vojne policije i 77. 6. da ne pogriješim. Nije to sad to. Mi smo u isto vrijeme i čuvali predsjednika i išli u akcije. I nama je baza bila na Tuškancu. I mi smo odradili sve vojarne u gradu Zagrebu, Duboki Jarak, Bistrec, Varaždinsku, Bjelovarsku. Varaždin je bio posebno bitan, koliko se sjećam, u toj priči. Varaždin je bio bitan zato što je taj dan trebalo početi važiti primirje iz famoznog Herceg Novog. I mi smo
u principu mimo zapovjedi vrhovnog zapovjednika odradili i tu i Bjelovarsku kasarnu. Hvala Bogu, sve je dobro ispalo. U Varaždinskoj kasarni su izvučena 82 tenka. Mi smo praktički 80% naoružali, trenutačno poboljšali stanje u Hrvatskoj vojsci što se tiče toga, a Bjelovarska je bila bitna zbog toga da se spriječi spajanje Banjalučkog i Varaždinskog korpusa, onda bi to još jedna bila crta gdje bi bila se presjekla Hrvatska kompletno. Tako je, da. No, vi ste spomenuli, bili ste i u osiguranju, vi ste zapravo vi ste vodili unutarnje osiguranje, zar ne? Ne, ja sam 1994. povučen sa mjesta zapovjednika osiguranja zrakoplovne baze Pleso u unutarnje osiguranje gospodina predsjednika i bio sam njegov dozapovjednik. Jedna crtica je ovdje dobra. Zapovjednik je bio čovjek iz Varaždina, Svržnjak Vlado, a on je taj poznati, to je preko veze, su gađali iz jedne vojarne ENA drugu. To je taj čovjek koji je napravio, to se rijetko priča. Koji je krivo naveo. Da, on je bio zapovjednik, ja sam bio dozapovjednik na predsjedničkim dvorima, tako da znam i neke stvari ovo koje su se događale, šta ja znam, i na tenisu i na kartama i ljudi su dolazili, mi smo osiguravali naravno i čuvali i Sabor jedno vrijeme i Ministarstvo vanjski i ljude koji su... Znači vi ste bili u krugu ljudi od najvećeg povjerenja. Da, oni su nas, dali su nam tako negativan prizvuk da smo bili pretorijanci Tuđmanovi. Znaš, a to je malo dublje kad se promotri, više negativno nego pozitivno, ali eto, to je tako. Ja sam ovu bi iskoristio priliku što se tiče moje ekipe Valbandon. Nedavno sam na Radio Mariji u jednoj emisiji rekao da su to bili zapadni Hercegovci, pa mi moj prijatelj koji je bio i tjelohranitelj pokojnog predsjednika rekao, gle, ali ti si zapostavio, nije samo zapadna Hercegovina, oni su naime Dubrave, Stolac, ovo ono, čitava je Hercegovina naša. Da. I onda, no, evo, znači zapovjednik ste bili osiguranje zrakoplovne luke. Da. Tijekom rata. Ispričavam se, nisam... Tijekom rata. Tijekom rata, znači zrakoplovne baze Pleso. Da, mene su iz Tigrova u 3. mjesecu 1992. kad su uspostavljene crte, došao je UNPROFOR, povukli, jer moja obiteljska je situacija tako da mi je s tatine strane su svi bili partizani, prvoborci, kao i dedo, poginuo je na Sutjeci, spomeničar i njegov brat, a s mamine su mi svi bili ustaše. Bakin brat je bio u vražijoj diviziji, izgubio nogu po Stalingradu i dobio je gvozdeni križ. Tako da ja kad razmišljam o pomirbi Tuđmanovi, vi ste kao jeli? Mi smo prihvatili to i srcem i dušom. I mi trebamo na kraju zakopati te, ako mogu reći, ratne sjekire, ko je lijevi, ko je desni, kakva je ideologija, pa mi moramo voditi računa o našoj djeci i unucima. Mi moramo voditi računa o životu. Mi smo dobili državu, trebamo je urediti kako Bog zapovijeda. Pa mi trebamo vratiti naše mlade, naše Hrvata 5 milijuna van Hrvatske. Pa, razumijete? No evo Mili, vi ste znači u ratu bili na nekakvim dosta osjetljivim mjestima, no zapravo što se dogodilo nakon rata? Vi ste zapravo umirovljeni 2000. i puno ljudi upravo te godine ili tih godina umirovljeno i svi mi kažu da baš i nisu htjeli ići u mirovinu, da je tako bilo. Je ta jedna, ajmo reći, čistka tada, MORH-a, MUP-a. Može se reći, znate, politika je čudna biljka. Ona kad se promijeni, onda stradaju oni koji se ne bi trebali plašiti za svoje radno mjesto i obavljanje svoga posla, pogotovo ne vojska i policija. Jer to nema veze s politikom stvari. A na kraju je ispalo, kad se u nas mijenjaju vlasti, onda od portira do direktora. Drugim riječima, stradali su ljudi koji su bili u Domovinskom ratu uglavnom. Da, znači 3. siječanj je bila sječa i u MUP-u i u MORH-u. Mislim, ako se ravna po toj staroj da ne pripadaš nekome ako ne misliš kao on, a ne gleda se tvoj obol u Domovinskom ratu i profesija, jesi časnik ili naša je zadaća da vodiš ljude u boju, a da i ostaneš što više živi, a da izvrši svoju zadaću. To je profesija, no?
Pa ne može sad neko doći, ako što se događalo, koji veze nije imao ni s ratom, niti je završio vojne škole, pa da on sad nešto odlučuje. Da, vi ste završili vojne škole, čak 2 koliko znam. Da, ja sam završio vojnu gimnaziju u Beogradu, 8. klasa, zvala se Bratstvo jedinstvo, bio sam na pješačkoj akademiji Kovu na Banjici i to sam davne 81. napustio, malo mi je smetala previše žica i završio sam i našu časničku školu. I tako, i studirao sam teologiju na laičkom, to mi je drago. A čuj, poslije rata kad pitaš što se radilo, pa pisao sam pjesme. To sam htio pitati. Zapravo vi ste dali jedan zavjet u ratu i vidim da ste ga ispunili. Jesam. Ja sam se zavjetovao Bogu u ratu, ako izađem živi u komadu, da ću prepisati čitavu Bibliju svojom rukom. Ja sam to napravio. Ja sam, kako kaže, propovjednik u Kohenetu. Kaligrafijom. Kaligrafski naliv perom, evo stjecajem okolnosti je ovdje, znači to je pero za krasnopis koje možeš izvući tanku debelu crtu. Nisam bio stručnjak, nisam učio krasnopis jer u gimnaziji mi to već nismo imali. Ali to je ova Biblija koja je pred nama. Ne ta koju ste prepisali, nego ona iz koje ste prepisivali. Ovo je Biblija iz koje sam prepisivao, ona se vidi da je raskopusana, ona je bila dugi dio rata, moj jastuk u ratu, da je bila u borbenom rancu obično. I znao sam im svojim ljudima nekad čitati iz nje. I ovo je znači, Bonaventura Duda, Jerko Fučak i Jure Kaštelan. Znači, u ovoj Bibliji se Bog Otac zove svojim imenom, on je Jahve. Bog kome se dok je bio Isus hodao, što mi kažemo, po zemlji, dok je bio pravi čovjek i pravi Bog, se molio Bogu Otcu Jahvi. I ja sam prepisao tu Bibliju, onda je Ta Biblija je dosta značajno izdanje, je li, za Hrvatsku jednu kao povijest? Pa gledajte, u čitavom svijetu je jedan veliki i kulturni događaj i događaj za jednu naciju kada vi dobijete na svome jeziku Bibliju. A mi smo rimokatolici, znači to je naša sveta knjiga. Veliki je događaj bio i kad je Korkut preveo Kuran na hrvatski. I to je veliki događaj, jer mi smo braća s muslimani, mi nikada nismo, mislim, čitavi, sad možda malo se odmičemo teme, ali kratko ću. Znači, ono što se događa, kakav je život i kakav je odnos između rimokatolika, Hrvata i muslimana, to je primjer čitavom svijetu. Bio i ostao. Razumijete, da je normalan odnos, ljudi vjeruju u istog Boga, samo se drukčije zove. Da, evo, no tu Bibliju ste vi znači i prepisali kaligrafski. Gdje je ona završila, ta vaša Pa jednog dana se pojavio gvardijan iz Tomislavgrada, fra Sretan Čurčić i rekao mi je, mili, ja sam čuo, meni je to nevjerojatno, ja tu Bibliju moram imati u svom muzeju, bit će u stalnoj postavi, mi ćemo to uvesti kako Bog zapovijeda, ona je uvežena u 5 knjiga, Stari zavjet, znači petoknjižje Tora i povijesne knjige, mudrosne knjige, psalmi i na kraju je 5. knjiga Evanđelja, djela apostolska, poslanice Pavlove, Jakovljeve, sve i otkrivenje svetog Ivana Apostola. I ona je sada u stalnoj izradi misala iz 1586. godine, ja mislim. Ja sam to, budući da je to čisto pitanje duha, ja sam ispunio zavjet, zato se ne uzimaju novci, ja sam to dragovoljno dao. Zašto u Tomislavgrad sve se poklopilo? Pa recimo kad zabodete šestar u Duvanjsko polje i napravite kružnicu, onda dođete do naših prirodnih granica, do Plane u Vojvodini i do Drača. Tako je bilo, to je povijest. Ne bi ulazio u politiku, ne bi već ovo je činjenica povijesna. I onda mi je drago, tu su se krunisali naši kraljevi. Možda bi nama najbolje bilo kad bi vratili kraljevstvo. Da je jedan čovjek odgovoran. Ako krade, jedan krade. A kralj znate koga morate strijeljati ako je, jeli? Ga kralj koji je dobar nagrađuje ga, ako je loš, ode glava. Da. No dobro, mili.
No recite, Biblija, vi ste se prije rata zapravo bavili nečim posve drugim od toga. Vi ste krenuli zapravo kao... Pa ja sam jedno vrijeme kad sam napustio akademiju vojnu, radio sam puno poslova. Bio sam i bravar, radio sam u Energoinvestu, bio sam konobar, ali jedan dobar dio sam bio DJ. Dakle, mi smo ta generacija, kolokvijalno što se zovu rockeri, jer mi govorimo rockeri, oni koji voziti motore i Sex oni and koji drugs su and rock rock and roll, glazbu. da. Da, ono, sex, drugs, rock and roll, da, to je. Cepelini, Creedence, Janieska, Hendrix, to se... To je vaša glazba još Mi uvijek. smo ljude koji sada, evo sad je, ne znam, nekako meni to djeluje naopako, slušaju se turbo, folk, cajke, ovo ono, možda i to je jedan od načina djelovanja preko tih stvari da se urušava nešto i sigurno jest, ali za nas su kultura ljudi se bili sigurno seljačine koje su, mislim, to je tako bilo koje je slušao. Da, znam, to je bilo, pa mi smo ista generacija ljudi koji su to slušali, obično nisu imali pristup nekom društvu. Tako, tako. Oni su sami sebe izolirali u stvari. Da, to se smatralo Sad ima- nekako društveno neprihvatljivim slušati cajku, danas je to nekako opće prihvaćeno. Pa da zamislite sad Suzy Q i ono kad se pojavi ova, mislim, ni riječi, ni glazba, mislim, što je to? Ona DJ Krmak mi je dobar, on je to u principu objasnio u svojoj pjesmi, celo selo šmrče belo. I sad tu malo alkohola i ovo, one niske strasti. Prije je bilo nekakve romantike, mi smo se... Da, rock and roll je bio nekakva globalna zapravo, ali dobro. Ma ne, htio sam reći da bi, kad smo mi htjeli osvojiti srce neke mlade žene, zgodne i pametne, onda si se morao namučiti, onda si morao biti pjesnik, onda si morao biti dobar, ko što jesmo bili, kulturan, morao si znati nešto. A između ostalog, vi više niste DJ, Da. ali iako i dalje volite rock i prezirete, kako vidim, cajke, ali vi ste... Ne da prezirem, ja recimo što se tiče izvornog sevdaha, ja mogu poslušati Ibzu Polovinu, mogu poslušati ovoga, Nadu Mamulu. Da, ali cajka je nešto drugo, cajka je novokomponirana. Mislim, neka vrsta dekadencije, ali naopako. Ono, znaš kako nas govore, kad govore da ljudi koji su branili pa su kao ognjištari, pa krezubi, pa neškolovani, sad se pokazuje da ekstremni ljevičari pokazuju izuzetno puno neznanja u puno stvari jer su ideološki zatvoreni u jednu crtu koju guraju i dalje. Primjera, ako može, digresija. Da? Znači, mi smo prije rata imali avangardu komunističke i radničke partije, je li tako? I dogodio se ovaj nesretni rat u bivšoj Jugi. Na našu sreću mi smo ostvarili samostalnost. I onda ti isti ljudi koji su govorili da je Zapad dekadentan, truo, da ga treba srušiti i ako ne može se boriti drugim sredstvima, onda ih treba poubijati, su nekom igrom slučaja i čudom postali crveni buržuji. Prikrapili su i novce, i ovce, i rasprodali su i uništili su radničku klasu. E sad se pojavljuju ljudi koji njima i dalje vjeruju, zar to nije ludilo? Pa jest. I mi se sad nalazimo u stvari u ludilu. Vratili smo se generalno kao kugla zemaljska u Sodomu, u Gomoru i Babilon, ako ćemo gledati s te strane duhovne, a što se tiče protoka kapitala, i on se oteo onim koji ga imaju u rukama. Zato se ovo sve događa. A recite, vi ste osim što ste prepisali Bibliju, rekli ste da ste morali biti i pjesnik ako ste htjeli Da. zavesti svoju, pa vi jeste i pjesnik, vi ste pisali poeziju, vidim, nakon rata. Ja sam, evo, nisam baš dobar s novčićima, pa je izašla samo jedna knjiga, ako je druga pripremljena i treća, a četvrta se piše. Ja sam imao čast da kod naših Franjevaca u Dubravi između dva lockdowna imam premijeru svoje knjige poezije, predstavljanje. Bio mi je naš pjesnik dragi Jozo Krajinović koji je jedva i toj koroni izbjegao, bio je čak i na respiratoru, i bio mi je gospodin Marito Mihovi Letica koji inače ima na trećem programu HTV-a svoju emisiju Kozmos i Etos. Odlična emisija.
Evo, kasnije ćemo nešto onda i pročitati iz toga, ali sad evo da se vratimo na vaš angažman. Vi ste zapravo bili, iako niste formalno u nikakvim braniteljskim udrugama, koliko mi je poznato, ali vi ste nekako uvijek bili uključeni u sva zbivanja koje su se događala kao organizator. Ono što mi je posebno palo u oči da ste vi uvijek oko organizacije tih tribina, pa i onog prosvjeda na koji ćemo doći, nekako gledali povezati tu braniteljsku populaciju sa hrvatskim intelektualcima, sa ljudima koji... Hrvatski intelektualci često zaziru od branitelja, vi ste ipak tu uspjeli probiti jedan led i dosta ste uspjeli povezati braniteljsku populaciju sa barem nekim intelektualcima u Hrvatskoj kojima je ona prihvatljiva. Da, jesam. Vidite, kad govorimo o profesiji, čovjek koji vodi vojsku u ratu ili miru, on je njima i otac i majka. On mora voditi računa o svojim vojnicima. Sad kad je prošao rat, sa tom sviješću onda bi morao imati upliva u daljnjem tijeku što se događa s tim ljudima. Ljudi su bolesni, jadni, neki nisu ostvarili svoje, mislim, ovdje se i tu se naopako dogodilo dosta stvari, da neko ko nije toliko dao obola i participirao je, riješio sve, a onaj koji je dao sve ga ima. Ali vratimo se na vaše pitanje, je bilo točno, ja sam razmislio, gledajte, bez cjelovitosti ništa nema, moraju postojati ratnici. Drugim riječima, ratnici da rade svoj posao. Pa to je Šekspir prije 500 godina rekao, nije to ništa novo. Nek se postolar bavi postolarskim poslom, vojnik vojničkim, učitelj učiteljskim i onda intelektualci naši koji su malo zazidani, koliko vidim, naša akademija možda nije odgovorila. Ja sam ovome gospodinu Kusiću baš osobno, jednom sam ga sreo, rekao da je Srpska akademija znanosti i umjetnosti za svoj narod srpski napravila 100 puta više i možda i više nego naša akademija za hrvatski. Malo su mi bili tihi. Tek je nedavno se nešto dogodilo u smislu da su kritizirali ovo oko ulaska. Da, vratimo se tribinama. Znači, za potrebe braniteljskog šatora sam došao na ideju da bi mi trebali pitati ljude koji su vični svom poslu, koji su intelektualci, kako ćemo dalje, šta sada? No? Znači, ta tribina se zvala Kako dalje? Kako dalje, da, to mi je, spojio sam gospodina Ninu Raspudića, on je tada predavao još na fakultetu, sad je saborski zastupnik, onda i gospodina velečasnog Tončija Matulića, on je tada bio dekan Bogoslovnog fakulteta, izuzetan intelektualac. On je moral, etika, jedan od jačih možda i u svijetu. I ja govorim, ljudi moji, ovdje se počele se događati neke stvari, ja bih vas lijepo molio, ja sam to u ime HVIDRE tadašnje napravio, jer mora da bi prijavio, tribina je bila u Svetoj Mati Slobode, onda govori, pa ne možeš ti sam to napraviti. Uvijek treba neko stajati iza, onda je to bila gradska HVIDRA. Tad je bila smjena, došao je naš Tigar umjesto Švepsa, tako, i to je bilo. I sada, i govori, ja kaže, pa dobro, o čemu ćemo mi govoriti? Pa govori, tribina će biti kako dalje. Pa kaže, kako dalje? Pa govori, vi ste pametni, vi naredite kako dalje, mi smo odradili svoj posao. I bio je veliki odjek, znači u ono vrijeme je došlo ljudi, mislili su da će u onoj dvorani gdje je crkva biti dovoljno za ljude. Bila je misa zadušnica za branitelje i onda kad su vidjeli da je tu previše ljudi... Koliko ljudi mislite da je bilo? Pa bilo je skoro 1300 ljudi po nekim procjenama, rećemo da je 1000, ali to je više nego što se onda na Dinamovu utakmicu odazivalo Bad Blue Boysa. I bilo je prekrasno. Dvorana je bila puna. Oni su ispred oltara sastavili 3 one klupe školske, neki zlatni pokrov je bio, ja sam bio u sredini, desno je bio Tonči Matulić i lijevo Nino Raspudić i ja sam taj šutljivi voditelj. Ja postavim pitanje, pa ljudi su pametni. Ljudi se nisu dali van. Tribina je trajala do kasno u noć i Znači, ipak za ta braniteljska pitanja i braniteljske probleme postoji interes u javnosti, rekli biste? Pa da, gledajte, mi realno kad gledamo uvijek se kaže da je Domovinski rat temelj i branitelj ove države, ko što i jest.
Ne idemo dalje u povijest, šta je ovo, i ne bavimo se ni manipulacijama, ni političkim, ni drugim. Govorimo o realnim stvarima. Znači, treba o braniteljima govoriti na način da narativ bude drugačiji nego što je bilo uobičajeno. Znate, mi smo možda nekim ljudima i smetali kao živi svjedoci svega što se događalo, jer mi imamo ljude i na ljevici i na desnici koji ne bi bili većina niko i ništa da nije njima je bio brat rat. Znači oni se bavili nekim drugim stvarima dok smo mi krvarili i ljudi su davali živote. Iz moje postrojbe koju sam spomenuo i opet je spominjem Valbandon je poginulo 19 ljudi, 12 ljudi je umrlo, puno je izranjavano i mislim da, to sam rekao i u onoj emisiji, i ovo ću reći, da bi vrhovni sadašnji zapovjednik, ako ne on, onda budući, ako Bog da, trebalo odlikovati tu postrojbu. Mi smo postali anonimni prema van. A većina pravi ratnika, recimo, mi nismo snimili pravi film o nekom ratniku iz Domovinskog rata. Ja sam nedavno popio kavu s Mrakanom Novak, koji je prošao. Tu ima i svakakvih situacija, razumijete. Prošao je, znači bio je zadnji, jedan od zadnjih ljudi u Vukovaru i da bi se probio, vidi, gotovo je sve obuče u odoru Martićevaca, ide dalje i naleti na našeg čovjeka koji ga prepozna da nije Martićevac, se sa njim borio. Ranjen u nogu, ne može nigdje. I on Mrakan, on njega na leđa, iznosi ga i upadnu u zasjedu, kužiš. To bi bila dobra priča, da. Da, pa Mrakanavcom njega bi trebalo dovesti ovdje da priča. Ja ću samo jednu crtu, ako mogu, kratko. Znači, njegova je sreća bila da je završio je u Mitrovici Stajić, ono, i mogao je napisati pismo roditeljima jer je srećom bio na spisku Crvenog križa, da nije, možda ga ne bi ni bilo više. Ja? I sad piše, šta će on napisati? Govori, ja sam poludio, bio 6 mjeseci u Samici. I on napiše pjesmu od Brune Langera, od atomskog skloništa, najveći mrav u mom vrtu umro je od srčane kapi, vidio je ona poznata pjesma. I sad nije prošlo pol sata, kad čuješ da ti kaže prezime Novak, glavu dole, ruke, i ide kod čovjeka koji ga ispituje, kod obavještajca. I kaže, kome ti bre šalješ ove šifrirane poruke? Nije poznao pjesmu od Langera. Nije ovo kakva poruka, pa kaže, kome ti pišeš ovo, šta je ovo? Pa kaže, napisao je pjesma od... Ma kako Bože bre da dobije mrav srčanu kapi, ti misliš da smo mi ludi, znaš? Pa on mu govori, to je pjesma od atomskog skloništa, to je znači šifra. Atomsko sklonište. To je, mislim, koliko je god bilo teško, krvi, patnje, ovo je na neki način i cirkus bio. Tu se zrcalo sve to što je od što ste pričali za Rocky to da možda ga nikad nisu čuli. A taj čovjek, taj Mrakan je, recimo, nema, ja mislim, koncerta koji je bio, koji on nije obišao i u Europi i ovo. Neke, recimo, pjevače Cepelina osobno znao. No, recite nam, organizirali ste još jednu tribinu isto koja je bila dosta ticala se naših generala. Da, znači naša haški uznici, naša haška šestorka, nažalost, koja je ostala gore, gdje mi kao oni koji smo napadnuti, gdje smo žrtve, nam se sudi skoro isto kao i agresorima. To je ta naopako sve. Znači, napravio sam, meni se odazvala, to sam radio u ime Hrvatske uzdanice, jer sam član Hrvatske uzdanice koja je isto prilično nepoznata, puno je napravila i prije Drugog svjetskog rata za Hrvate i za vrijeme, prestala je s radom kad je neovisna država Hrvatska nastala, pa kad je ponovo smo u Jugoslaviji, onda je u Australiji je ponovo organizirani su dali puno i u materijalnim sredstvima naoružanja, ljudstvu, moralnoj potpori. Pa zna se i put kad je naš jedan od predsjednika pjevao Juri Bubana dole, tako, kad se skupila pa su nestajali novci i tako. Ali nećemo o tome. Da, nestali su novci, to se zna. Da.
Da, završilo je u Tobolcu ovoga, kako vi voli reći, kengura. No, dobro. Hrvatska kuto, je. Znači, odazvao mi se pokojni Zvonimir Šeparović, koji je prekrasno govorio. Odazvao mi se profesor Jurčević, Josip Jurčević, koji je bio inače i ekspert, svjedok u Hagu, koji je u tome doista ekspert, koji je naš, jedan od možda najboljih povjesničara. Ne? Odazvala mi se bivša ministrica Šikić, Nada Šikić, koja je poznata po tome gdje ide ta perverzija do kraja, gdje su nas tužili u Strasbourg, SAO Krajina, znači ljudi koji su direktno borili, ubijali naše ljude i civile i djecu. Samo obitelj Čengić, kad se spominjemo, govorimo o Zec. Naravno da mi je žao svake žrtve. A ovu su curicu ispekli na ražnju. To niko ne govori šta se dogodilo. Znači, ona je napravila to da mi sa debelim kamatama gdje dolazi u bankrot i država da dobijemo tu tužbu. Znači, naš neprijatelj je tužio nas jer nije dobio plaću za to vrijeme dok je bila SAO Krajina. Mislim, je to perverzija? Da, svakako. Da. Onda je bio tu mali Marijan Knezović, intelektualac mladi, koji je stručnjak za pitanja bosansko-hercegovačkih Hrvata. Mislim da je tu i Nino Raspudić jako, što se tiče toga. I vidim, meni je drago sad što se zauzeo jako. Mislim, može neko voliti ili ne voliti predsjednika Milanovića, ali je činjenica da on što radi vodi računa o Hrvatima, jer mi ako izgubimo Hrvate u Bosni i Hercegovini, koji je oduvijek bio povijesno baziran kad su dolazili intelektualci, ratnici, gdje je cvijet mladosti, gdje smo reprodukciju stvarali. Razumijete? Onda smo mi, jer ovo sve liči na djelovanje samo 2 ili 3 je već, jel? Zabijanje u meki trbuh, pravljenje nezadovoljstva sa režimom u Hrvatskoj, okretanje na bratubilački rat. Da, shvaćam. Da. I ko je još bio, pardon, ispričavam se. Znači, bio je, tad je nakon 2 dana ispio otrov u Hagu general Praljak. To je bilo 2 dana prije tog događaja. I najtočniji se pokazao profesor Jurčević, koji je bio, gledajte, neke stvari se tako simbolično događaju. 29. novembar je bilo suđenje, kad je bio Dan Republike. Bivše. Da. No recite, vi ste i u onom braniteljskom prosvjedu imali jednu zanimljivu ulogu, iako ste već, kažete, nakon 8-9 dana počeli sumnjati u to kamo to zapravo ide. Da. Ja sam bio u LF-u, u kafiću ovdje u Dubravi, inače vratili smo se nakon 20 godina u Dubravu, gdje je prekrasno. I došao mi je Marek Tigar, koji je teško stradao, on je malodoban u principu bio, kad je rat bio, ranjen je teško u ruku, i govori, ajde mili, napadaju nam naše 100% invalide, idemo, bit će ovo, ma kaj, neće ništa biti, šta će biti? Ne, ajde, vidjet ćeš i mi tamo, šta ćemo, vidimo, tu je pripremljen roštilj, zapalili smo Marek i ja vatru, počeli roštiljati, dolaze specijalci, diže se periskop između noga, misli, stvar je bila... Tada još nije bio šator postavljen pred... Ne, to je prvi dan, prva sekunda, tu je... Znači, tu je počelo, od roštilja. Da, roštilj je bio po starom običaju, ćevapi to. I tako je sve krenulo, mi smo tada budući da su zadirali u prava 100% invalida, što je isto neka vrsta, mislim, kako se to može nazvati. Puno je, recimo, neriješenih pitanja što se tiče braniteljske populacije. Mi smo se ufali da dolazimo na jednu točku kada ljudi shvaćaju, znači, i profesori koji su potplaćeni, i doktori koji su potplaćeni,
i svi ljudi koji rade gdje smo mi po svim mjerilima zemlja kojoj teče med i mlijeko bi trebalo biti. Mi imamo sve. Znači, meni se sviđa ona priča kad je Bog dijelio narodima zemlju, pa je zaboravio na Hrvate. To tako ide, to je prekrasno. To mi je otac pokojni Grga pričao pokojno. I onda svi su dobili zemlju, Hrvati nisu. Ne? I sad ovi govore, dođu kod Boga da se žale, pa ti si nas zaboravio. Kaže, vama Hrvatima kad sam vas zaboravio, dajem od svoga. Znači, mi na ovome prostoru imamo more, rijeke, jezera, plodnu ravnicu, žitnicu. Sve imamo. Ali čini mi se da najmanje pameti imamo u vrhovima ko vodi ovu državu. Ja ne želim opet da otvaram neku političku priču, ekonomsku ili ovo ono, ali je činjenica... Da bismo mogli puno bolje i više. Tako je. I morali. I morali, da. I hoćemo ako Bog da. Da. No, evo, znači, ali vi ste već nakon nekog vremena tu napustili tu priču, odnosno niste je napustili, ali ste postali skeptični da se to politizira, da to ide u jednom krivom smjeru možda i što se tiče da je i kontraproduktivno za odnose s javnošću i za interese i da zapravo se možda vodi u nečijem interesu da se tu svakako pokuša. Interesantna jedna crtica, znaš. Pojavio se HTV jedno jutro. U početku bila neka simpatična gospodična je vodila to i oni će snimiti kao nama je u to vrijeme premijer Milanović je poslao poslanicu Hrvata, ono nešto kao kad je prije dr. Franjo Tuđman slao poslanice isto. I sad treba neko dati izjavu. I tu je bio i Klem i Deur i ono govori meni Klem, ajde ti dobro priča, ti daj izjavu, znaš. I ja se toga sjećam jako dobro i sad možda treba povući paralelu i reći kako smo mi medijski zablokirani branitelji. Ili kad se priča o braniteljima da je naopako pila okrenuta. Zato mi se sviđa ovaj projekt i ovo i ja sam još jednom zahvaljujem što sam ovdje. Da mogu, ja u principu predstavljam sebe, ali sam svjestan da predstavljam i ljude koji su i pod zemljom, i ljude koji su izranjavani, ljudi koji su bolesni, mi smo jedno. To mi zaboravljamo. Bez obzira onaj rat, mir i ovo, mi smo vitezovi hrvatski. I mi smo prvi koji ćemo dati sve opet od sebe da uđemo u pravo zajedništvo. Kaže meni ova curica, pa dobro, šta vi imate reći o poslanici koji je dao onaj premijer? Pa govorim ja, pa šta ja tu mogu reći o čovjeku koji govori da je sa 24 godine bio premlad da uzme pušku u ruku. A moj u komandosima binom Srđan Simić, tetak zvani, je imao nepuni 17 godina kad je rat bio. Pa imao pušku u ruci i bio pravi ratnik. Osim da mislim da naš premijer živi uljuljkan u ideologiju koja je svoj povijesni hod završila u prošlom stoljeću. Pa mi smo u 21. stoljeću i govorimo, sviđa mi se onaj brodić što ga je napravio od papira i tako cirkus počelo smijeh. Sada, zašto medijska blokada i kako to sve ide? U 11 sati je sve, izjava je bila ok, to je bilo, u podne su bile 3 rečenice, u popodne jedna, u dnevniku i poslije nema uopće vijesti o tome. Znači, tako se dirigira. Ili vi smatrate da je ovo hrvatska radiotelevizija, recimo? Po onome kakav je program i šta se tu događa, šta se priča. Znači, odnosno medija niste ni tada bili zadovoljni. Normalno, nitko nije od ljudi koji su sudjelovali u tom prosvjedu. Svi smatraju da kako se zovete vi novinari? 7. sila, 8. već. Ne znam. Ali gledaj, znači, mi se vratimo se u Drugi svjetski rat kad je onaj striček koji je radio na onaj Hitlerov, gdje je davno definirao da laž koja se ponavlja 1000 puta postaje istina, manipulacija medijima, ljudskim. Pa evo sada za vrijeme korona krize i ovoga, što je to bilo? Već strašenje. U Šangaj zatvorili 26 milijuna ljudi zavarana vrata. Ljudi skaču kroz prozor, možda ispituju kolike su granice kad nemaš hrane, vode, koliko psihološki čovjek. Pa to tako liči, ja ne znam. Možda griješi, možda su krive informacije.
Evo, no dobro, hvala vam Mili, nego dajte nam na kraju, molim vas, još evo, pročitajte jednu pjesmu iz svoje zbirke. Može. Ako vas mogu zamoliti. Može. Drage volje, ja bi možda još koju, ali smo na knapu, cajnoto smo već. Ja. Dakle, meni je drago da su lijepe riječi rekli neki moji dragi prijatelji, kao što je sadašnji predsjednik Matice Hrvatske Miro Gavran i onaj bivši naš veleposlanik pri Svetoj stolici Ive Livljanić. Ja ću pročitati pjesmu. Ona je posvećena mojoj supruzi ljubljenoj Kristini, pomoćnici vjernoj na dar, tako piše ovdje. I ona je napisana u Zagrebu 97. nakon obuke za komando. Sada sam bio još mršaviji. Prva ljubav. Sve prave ljubavi počinju jednako. Pogled, držanje za ruku, stisak. Priznaj mi da me voliš, jer kada se more zapjeni u meni, treba mi netko tko prolazi kroz me i prolazeći ostavlja svoju ljubav u meni i ja svoju u njemu. Od ljubavi veće nema. I kada sve prođe, kada budemo razdvojeni, ljubav tvoja koju si ostavila u meni živjet će vječno. Zaborava nema. Eto. Hvala Mili. Eto, drago mi je da ste bili kod nas. Meni je bila Hvala čast vam i zadovoljstvo. Da. Hvala vam i doviđenja. Hvala vama.